onda ćete sigurno izdati više detalja. Doduše, ja sam, moram priznati, više detalja čula od vas nego što sam ih sam. Imate li neku poruku za svoje dojučerašnje stranačke kolege? Isključili su vas iz stranke nakon nekoliko dana, jednako tako i smijenili s vaše funkcije? Pa znači ovako, rekli bi da su jedinice mjere različite. Pa ćemo za početak reći da sam ja stvarno prvo jutro kada smo došli u Ministarstvo uprave podnijela zahtjev za razrješenje jer smatram da je to moja obveza i dužnost. Isto tako sam zatražila nakon 24 godine isključenje ispisivanja iz stranke. Isto zato što smatram da je to moja obveza i dužnost. 24 godine sam bila član, shvaćam i razumijem osjećaj stranke jer to nije jedino isključenje koje se desilo svih ovih godina. Je li vas neko razrešio? Istina je da sam napisala knjigu, napisala. A knjiga se zove Mater i Čača pet kćeri, posvećena mojoj majici Kati koju sam izgubila prije 5 mjeseci od koronavirusa, mome ocu Josipu i mojim sestrama Mariji, Anđelki, meni i Visi. Je li vas neko razočarao tijekom ovih, poslije da ste pratili cijelo ovo vrijeme i medije i sve, je li vas neko od dojučerašnjih kolega razočarao? Pa nema vam to razočarenje, prije svega život je takav. Morate biti svjesni da pozicije, funkcije i titule donose neke prijatelje, a samo tim kad izgubite funkcije, titule i ostalo ih i odnose. Ali najvažnije je da uz ime i prezime ostaje vaša obitelj i istinski prijatelj.